osta Isus sam i žena koja staješe u sredini. Isus se uspravi i reče joj: ženo, gdje su oni? Zar te nitko ne osudi? Ona reče: nitko, gospodine. Reče joj Isus: ni ja te ne osuđujem. Idi i od sada više nemoj grešiti. Isus može mnogo oprostiti, jer mnogo ljubi. Velika ljubav može oprostiti veliki grijeh. Što vrijedi za Isusa, vrijedi i za nas. Ako želimo stvarno oprostiti, moramo stvarno voljeti. No nije dovoljno samo oprostiti. Moramo i zaboraviti. A da bi mogli zaboraviti, treba poniznost. Treba duboke poniznosti da bismo zaboravili ranu. Kao što nam treba duboka ljubav da bismo mogli oprostiti. Poniznost i ljubav upotpunjuju opraštanje, jer plod opraštanja je zaborav rane. Mnogo je lakše oprostiti nego li zaboraviti. Ali ako ne zaboravimo, nismo potpuno oprostili. S Isusom je opraštanje uvijek potpuno. Idi i od sada više ne griješi. Svršeno je. U svakoj ispovjedi Isus nam iskazuje isto opraštanje. Isus se prigiba da bi oduzeo naše grijehe odrešenjem što nam ga daje svećenik. Svećenikove riječi i ruke svećenika u činu odrešenja uklanjaju naše grijehe, peru naš život od svake mrlje i u opraštenju u zaboravu. Sjećam se jednog čovjeka što sam ga našla u kanalu, a sestre su ga uzele i oprale, njegovale, a on nije rekao ni riječi. Konačno je nakon dva dana progovorio sestrama i rekao: vi ste donijeli Boga u moj život. Dovidite također i svećenika. Sestre su otišle i dovele su svećenika, a čovjek se ispovjedio prvi puta nakon 60 godina. Drugi dan ujutro je umro. Bilo je to divno očitovanje Božje veličine i ovlasti koju je dao riječima i rukama svećenika. Bog je bio došao u život tog čovjeka, ali veza se morala dogoditi zahvaljujući moći koju je Bog dao svećeniku. Veličina svećeničkog zvanja, klanjati grijeh, ispirati naš život od svake mrlje u opraštanju, u zaboravu.